Dobar dan, dragi moji pitaši. Danas nastavljamo s radom oko sklonidbe pridjeva. Jučer smo ih obradili, danas ćemo vježbati. Trebat će nam udžbenik i radna bilježnica, svakako olovka i gumica, tablet i to. Možete pripremiti svoje bilješke za vježbu, uvijek možemo koristiti bilješke koje smo napravili. Dakle, za sad samo vježbamo. Ne moramo sve znati. U svojim knjigama možete otvoriti stranicu 78. U svojim bilježnicama možete otvoriti sklonidbu pridjeva. I prije nego što krenemo na rješavanje zadataka, možete i malo si pročitati i ponoviti. Pa onda kad ste to napravili, možete uzeti svoju radnu bilježnicu na stranici 99. Pa ćemo proći kroz zadatke. Uočite za početak ovo što vam piše iznad naslova. Pridjev se slaže s imenicom na koju se odnosi u rodu, broju, padežu. To nam je važno. U prvom zadatku morat ćete određivati rod i broj pridjeva koji se dodaje imenici. To nije teško. Sjetite se, najlakše je rod i broj odrediti tako da imenicu i pridjev prebacite u nominativ jednine. Onda odmah vidite radi li se o jednini ili množini, radi li se o muškom, ženskom ili srednjem rodu. Prvi zadatak, barem ovaj prvi dio, nije težak. I onda još morate odrediti vrstu pridjeva. To ćete znati. U drugom zadatku imate rečenicu. Piše pozorno pročitaj rečenicu, a zatim dopuni tablicu. Morate dopuniti ono što nedostaje. Vidite što nedostaje. Dakle, pridjev koji ide uz neku imenicu gramatički ima uvijek rod, broj i padež. To su gramatičke kategorije pridjeva. To je ono kako možemo gramatički opisati pridjev. Svaki pridjev ima oblik koji zovemo rod, ima oblik koji zovemo broj i ima oblik koji zovemo padež. Samo da se kratko prisjetimo. Rod pridjeva nema puno veze s, dakle, gramatički rod nema puno veze sa spolom. Iako mi kažemo da postoji muški i ženski rod, kažemo da postoje muški i ženski spol. Dakle, riječi nemaju veze sa spolom, imaju veze s rodom. To ipak treba razlikovati, jer ne možemo primjerice reći da je klupa ženskog spola. Reći ćemo da je ženskog roda. Isto kao što ćemo za klavir reći da je riječ muškog roda, ali ne opet muškog spola. To ne možemo tako reći. Samo kod živih bića možemo povezati rod i spol, to je već moguće. Sljedeći dio zadatka je dopuni rečenicu, to ćete znati. Na sljedećoj stranici, ja sad malo brzam, vi možete rješavati usput ili prođete samo zadatke pa ćete u miru riješiti. Ako rješavate usput, zaustavite se video. Na drugoj stranici imamo zadatak postavi padežno pitanje na koje odgovara istaknuti pridjev, imenica koju pobliže označuje, zatim odredi padež, slijedi primjer. Morate postaviti potpuno padežno pitanje, morate postaviti pitanje s oba padežna pitanja u sebi i morate odrediti padež. Dakle, molim ovdje potpunu rečenicu. U četvrtom zadatku imate ponuđene riječi, morate ih staviti u pravi oblik, neće uvijek biti odmah jasan, neće odmah biti jasno rješenje, međutim, dajte si truda i riješite to, nije tako teško. I u petom zadatku, dakle, opet morate dopuniti tekst prema fotografiji koja je priložena. Neće biti teško. Osim tih zadataka,
možete nakon što riješite radnu bilježnicu isto tako i rješavati zadatke iz e-sfere. Imate u primjenjujem u primjenju imate kviz o sklonitvi pridjeva koji si možete pokrenuti i riješiti. Mislim da je dosta zgodan, ima zgodne zadatke, pa dajte to svakako još riješite. I ja sam pronašao jednu zgodnu igricu na Wordwallu koju je napravila školska knjiga. Vrijedni autori koji rade naše udžbenike isto rade Wordwall igrice. Pa ću vam stavit ću vam tu igricu ispod videa, dolje u linku, će vam biti, u opisu će biti link na tu igricu, pa se svakako poigrajte. Nije velika, nije duga, ali je dosta zgodna da bismo ponovili sklonitbu pridjeva, dakle određivanje padeža u pridjevima, ali ne samo padeža, nego i roda i broja. Eto, to je to. Možete mi, evo ovaj put, fotografirati jednu, samo jednu stranicu vaše radne bilježnice koju ste riješili, ili prvu ili drugu, svejedno, čisto da imam uvid da rješavate, iako vjerujem da svoje zadatke izvršavate svakodnevno. Do sutra, doviđenja.